Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Čovjek ne kreira svoju sudbinu, on je prihvata ili poriče. Jupiter i sjeverni mjesečev čvor, astrolog Nevenka Blažik. 27. maja u popodnevnim satima imamo zenit konjunkcije između Jupitera i sjevernog mjesečovog čvora na drugom stepenu bika i on će u suštini da ima rok trajanja sve dok osa čvorova ne napusti bika i škorpiju to je 17. juna. Jupiter je najveća planeta sunčevog sistema. U astrologiji predstavlja ekspanziju i rast. Šta god Jupiter dodirne, on to proširuje, to jest uvećava. Jupiter može uvećati vaše bogatstvo, znanje, ali je ipak sklon i pretjerivanju. Loši aspekti Jupitera ukazuju na sklonost samozadovoljstvu i pretjerivanju. Možete biti previše optimistični i precijeniti svoje sposobnosti. Ova planeta ukazuje na entuzijastičnu, optimističnu vibraciju koja ima snažnu energiju djelovanja, ali u samoj simbolici Boga Jupitera. Tu imamo i pretjerivanja u iću i piću, nemoralnim pohodnim željama, kao i konkretno mundanim, to jest klimatskim promjenama jer je Jupiter bio bog koji ljudima šalje oluju, krmljevinu i munje, popraćene zemljotresima. Jupiter u astrologiji se vezuje za proširenje, zastupljenost, bogatstvo, veliki novac, duhovnost, velikodušnost, strane kulture, izdavaštvo, obrazovanje, zakon i moral. Od zanimanja sudije, advokati, savjetnici, senatori, crkvenjaci, doktori, predavači, studenti, fizički radnici, vječiti putnici. Lunarni čvorovi nisu planete, to su matematičke tačke. Međutim, zanimjerivanje njihovog značaja bila bi velika greška. Postoje dva lunarna čvora, sjeverni i južni mjesečev čvor. Na nebu lunarni čvorovi su tačke u kojima ekliptika sjeće mjesečev orbitu. Sjeverni i južni mjesečev čvor su uvijek jedan naspram drugog postavljeni u suprotnim znacima, na primjer kao sada sjeverni mjesečevi čvor je u znaku Bika, a južni mjesečevi čvor je u znaku Škorpije. Sjeverni čvor je povezan sa vašom budućnošću i pravcem kojim vaša duša želi da ide, to jest vašom sadašnjom karmom. Južni mjesečevi čvor s druge strane pokazuje vašu prošlost, to jeste vaše prošle živote i prošlu karmu. Zbog toga na neki način južni mjesečevi čvor opisuje odakle dolazite, a sjeverni mjeseče čvor gdje idete. Vrlo često uslijed nemogućnosti da se pronikne u tajne karme, čovjek ostaje zaglavljen na nivou južnog mjesečovog čvora. U astrologiji lunarna osa je važna karakteristika koja nam donosi informacije vezane za putovanje naše duše. Učeći o sjevernom i južnom mjesečevom čvoru, možemo naučiti o nesvjesnim motivacijama naše duše. Razumijevanje ovih tačaka može nam pomoći da što prije uskladimo svoj život sa misijom svoje duše, to jeste prepoznavanjem karmičkih grešaka i zadataka i njihovom uspješnom rješavanju. Zato sjeverni mjeseče čvor pokazuje našu svrhu rođenje u ovom sadašnjem životu. Uopšteno govoreći, tranziti samog Jupitera su korisni, ali postoji opasnost od pretjerivanja, jer neki put i nešto pozitivno kada se pretjera može da postane negativno. Kod Jupitera glavni fokus je obično rast i razvoj. Tranzit sjevernog mjesečevog čvora ima sličnu simboliku, jer je sjeverni mjeseče čvor vrlo sličan Jupiteru i on želi što više, što bolje, što veće. Pa tako tranzitni sjeverni mjesečaj čvor u konjunkciji sa Jupiterom je energija koja donosi u seštinu nevjerovatnu ekspanziju i koju doživljavamo naravno na svakih 12 godina jer je to ciklus Jupitera. Ciklus lunarnih čvorova je 18 godina. Ovaj je zato vrlo važan u našem životu. Ponekad to shvatimo gledajući unazad u prošlost i shvatimo da ovi periodi postavljaju neku novu osnovu za naš daljni životni put. Sabijski simbol trećeg stepena bika gdje će biti zenitove konjunkcije pod nazivom je. Unutar prostranstva predivnog krajolika nalaze se prirodne stepenice koje vode prema uzvišenju sa livadom punom procvale dijeteline. To se očigledno vezuje za sreću, nadu i ispunjenje. Ključne riječi su plodnost, kreativnost, izražavanje, sveto optimizam, usklađeno povjerenje sa majkom prirodom, sreća, ljepota, plodovi, zrelost, uspjeh, ekologija i tako dalje. Treći stepen sabijskog simbola je prirodni ekološki stepen. Oluje drugog stepena bika je napustila čisti planinski izvor prvi stepen bika koji natapa zemlju i dovodi do rasta i cvjetanja. Prirodni procesi se izmjenjuju logičnim redoslijedom, birajući uvijek na iracionalnije rješenje i pravac. Tako i čovjek koji pronađe svoje uporište u ljepoti i uređenosti majke prirode stiče sposobnost prikupljanja iskustava na jedan potpuno skladan i spontan način život se unutar okvira ovog stepena sagledava kao kontinuirani proces akumulacije vrijednosti pa zbog toga nije ni malo čudo što se vrhunac uspjeha i ispunjenja željenih ciljeva doživljava tek u kasnim godinama života tada se kroz stečenu mudrost i sposobnost pravovremenog djelovanja ostvaruje željena pozicija u društvu i ubiru plodovi dosadašnjih napora Transitni Jupiter u konjunkciji sa sjevernim mjesečevim čvorom je odličan za ponovno pronalaženje sebe. Ovo može biti prekretnica kod nekoga u životu. Ova energija i period kada stvari obično postaju jasnije posebno jer se nalazi u mudrom i racionalnom znaku bika. Zato, ako ste tražili odgovor tokom ovog perioda od 27. maja do 17. juna, vjerovatno ćete ih i pronaći. Duhovnost i vaša lična filozofija mogu postati glavni fokus tokom ovog tranzita. Često ćete sretati osobe koje će vam pomoći da rastete ili pak sami dolazite do spoznaje da se nalazite na životnoj prekretnici i da vam u susret ide novi životni put. Mnogi započinju nove poslove ili studije tokom ovog perioda. Ovo može biti odlično vrijeme za putovanje i istraživanje kako fizičkog svijeta, tako i viših učenja. Ova energija može biti vrijeme kada upoznajete osobu ili osobe koje će na vas da ostave ogroman utisak. To mogu biti učitelji, religiozne osobe ili neko drugo zanimanje kojim vlada planeta Jupiter. Možete primijetiti neke prilike koje ranije niste primijetili da vam se pojavljuju na vašem životnom putu. Tokom ovog perioda kada tranzitni sjeverni mjesečev čvor sklapa konjunkciju s tranzitnim Jupiterom u Biku, možete da donesete vrlo važne odluke koje će imati utjecaj na vaš život u narednom dužem vremenskom periodu. Loša strana Jupitera kao i sjevernog mjesečevog čvora je pretjerivanje u bilo čemu, bilo kada, pa čak i sa bilo kim. Tokom ovog tranzita bit će lako da se izgubi kompas, to jeste dodir sa stvarnošću. Pazite se loših navika, da ne pretjerujete sa nekim stvarima ili da postanete previše okrenuti materijalnom. Jupiter i sjeverni mjeseče čvor vas mogu učiniti pretjerano samouvjerenim i obećavati vam kule i gradove, to jeste više od onoga što zaista možete da ispunite, to jest dobijete. Polje u kome se nađe ova konjunkcija pokazuje životnu oblast u kojima je koncentrisana ova energija. To jeste gdje će biti ili dobre ili loše ekspanzije. Da vidimo što nam mogu donijeti Jupiter i sjeverni čvor u Biku kroz natalna polja u periodu od 27. maja do 17. juna. Jupiter i sjeverni čvor kroz prvo polje pod znaku Biku popravlja raspoloženje, te čak i pesimistična osoba postaje vedrija, opuštenija i zadovoljnija. U ovom periodu možemo očekivati da se osoba i zaljubi, jer postoji velika potreba za uživanjem i mijenjanjem stvari koje su uglavnom pozitivne. Jupiter i sjeverni čvor rijetko kada u prvoj kući donese bolest, teške stvari ili nesreće, samo ako nema loših aspekata s natalnim planetama. Ukoliko je osoba u prethodnim godinama živjela dosta pasivno i povučeno, tranzit Jupitera i sjevernog čvora kroz prvo polje bi je mogao aktivirati i probuditi iz slatkog sna. Često se dešava da njegov tranzit kroz prvo polje donosi i ljubavne dogotovštine i avanture, jer su ljubavna čulna zadovoljstva maksimalno naglašena, kao i to da se osoba može fizički promijeniti. U ovom periodu treba razmišljati o inostranstvu, putovanjima, intelektualnom i duhovnom nadograđivanju ili stvarima koje vas čine sretnim. Ovaj tranzit je izuzetno važan ukoliko se u nečijem životu događaju i loše stvari, jer može znatno ublažiti situaciju. Ako ima dobre aspekte s natalnim planetama, ovaj tranzit Jupitera i Sjevernog čvora čak može i da ukonča taj težak životni period. Jupiter i sjeverni čvor kroz drugo polje, podznakovan ovo je svakako povoljno za protok novca rad sa financijama ili pak pozajmicu to jest podizanje kredita iz banke planiranje i sprovođenje tih planova u nove investicije i bolje izvore prihoda a također i mogućnost da se promijeni situacija vezana za posao da se pronađe nov ili bolji posao a za one koji su nezaposleni i traže posao ovaj tranzit itekako može da pomogne oko zaposlenja naravno pod uslovom da i i sjeverni čvor imaju dobre aspekte, aspekte s natalnim planetama. Ovaj tranzit treba iskoristiti na način da se prizove svjež novac u život, obnove financijski resursi i potpomognu novi poslovni projekti. Jupiter i sjeverni čvor kroz drugo polje popravljaju i samopouzdanje i samovrijednovanje, ali treba razumijeti da je njegov tranzit zavisi od osobe do osobe, to jest zavisi od njegovih aspekata s natalnim planetama kao i same postavke natalnog Jupitera i sjevernog čvora i njegovih aspekata u natalnom chartu. To znači da bi konobaru mogao da donese veći bakšiš ili napojnicu, a građevinaru ili biznismenu veći novčani priliv. Ili pak osobi koja pokušava da stabilizuje svoje financije i aktivno se trudi da nađe posao, da donese zaposlenje i posao o kojem je dotada samo sanjala. Vidimo da u ovim situacijama i slučajevima postoji ekspanzija i rast, ali u skladu s datom situacijom, poslom i radnim mjestom. Jupiter i sjeverni čvor kroz treće polje, podznak ribe, donosi intelektualnu ekspanziju i rast. Osoba bolje uči, postoji želje za učenjem, kursevima i višim znanjima, a isto tako se popravljaju i rodbinski odnosi jer se i u životu bližnjih i daljnih rođaka također dešavaju pozitivne promjene. Otvaraju se mogućnosti za putovanja, a osobe će znatno više od očekivanog provoditi vrijeme van kuće, željeće će da bude povezana s drugima, prikuplja informacije i prenosi i dalje, pa tako čitanje knjiga i obnavljanje kućne biblioteke u ovom periodu može da bude zanimljiv hobi, a isto tako ovo je povoljan period za rješavanje svih birokratskih zavrzlama i dovođenje ured lične dokumentacije, dobivanje ovlaštenja, potvrda, važnih potpisa i sl. U najboljim slučaju čovjek biva misaono rasterećen, te njegov tranzit treba maksimalno iskoristiti ukoliko je neko džak, student, pisac, trgovac, administrativni radnik, birokratski službenik, agent ili posrednik. Ukoliko osoba ima želju za putovanjem ili novim saznanjima, imat će apsolutnu podršku ovog tranzitnog Jupitera port Sjevernog Čvora. U ovom periodu moguće je i kupovina automobila, mobitela ili pak nekog tehničkog ili električnog aparata za dom. Jupiter i sjeverni čvor kroz četvrtevo polje, podznak vodolija, donosi dobro zdravlje, to jest oporavak od zdravstvenih problema, kako same osobe, tako i svih ukućana sa kojima ona živi produbljuje emocije, uvećava dobro raspoloženje, donosi i obezbjeđuje harmoničan porodičan život, a ukoliko je bilo trzavica u porodici i nesuglasica sa ukućanima, sada tokom ovog tranzita osoba ih uspješno i sa lakoćom rješava. Ovo je dobro vrijeme za kupovinu ili prodaju kuće, rad sa nekretninama, pokretanje privatnog biznisa kao i renoviranje doma. Također i duhovni rad na sebi koji će donijeti mir u duši, pa tako i sačuvati osjećaj sigurnosti i stabilnosti u životu. Ukoliko se radi u introvertnim osobama, dobro vrijeme je da se povuku i steknu svoj mir i sreću kroz spiritualni rad, molitvu i meditaciju i da obnove svoje korijene. Jupiter i sjeverni čvor Tranzit kroz četvrto polje često donose promjenu mjesta boravka, te osoba napušta kuću, grad ili državu u potrazi za boljim životom. Tranzit Jupitera i sjevernog čvora kroz četvrto polje, na primjer za bračne parove, veoma često donosi i proširenje doma ili pak preseljenje u veći dom, kako bi mogli da prošire i svoju porodicu i dočekaju novog malog člana u boljim uslovima. Jupiter i sjeverni čvor kroz peto polje pod znaku Jarcu. Za one koji su u potrazi za srodnom dušom donosi novu ljubav ili makar zanimljivu ljubavnu avanturu, a također može da donese i promjene u vezi emotivnih odnosa koji su zapali u svakodnevnu kolotečinu, pa tako posebno uz loše aspekte ovaj tranzit Jupitera i sjevernog čvora može da donese i ljubavnu aferu, jer bar jedna strana u tom monotonom odnosu je u potrazi za nečim novim, što će je probuditi ponovno no vratiti vjeru u ljubav ako se radi o osobama koje su dugove već same one definitivno sada sa tranzitnim jupiterom i sjevernim čvorom imaju priliku da upoznaju nekoga ko će im vrlo brzo skrenuti pažnju i sa kim bi mogli da uspostavi jedan lijep emotivni ljubavni odnos koji bi čak kasnije mogao i da se kruniše brakom. Seksualni život je daleko intenzivniji i bolji, pa i češće sa ovim tranzitom, jer Jupiter i sjeverni čvor jako vole da uživaju u lijepim stvarima u životu. Mnogi će sada posebno, ako je ovaj tranzit Jupitera i sjevernog čvora, ima dobre aspekte s natalnim planetama, da u ovom periodu dožive pravu sreću, jer im se otvaraju nova vrata i nude nove mogućnosti da sebi uljepšaju život onako kako su oduvijek sanjali. Često se dešava željena i neželjena trudnoća, a tu je i uspjeh u sportu ili sportskim takmičenjima i naravno sreća na lutri ili hazarderskim igrama. Tranzit Jupitera i sjevernog čvora kroz peto polje treba iskoristiti, naročito ako je osoba u prethodnom periodu bila dezorijentisana i bez energije. Jupiter i sjeverni čvor kroz šesto polje, podznak strijelac. Prvenstveno možete donese ekspanziju postojećih zdravstvenih problema. Vjerovatno se nećemo baš strašno razboljeti, ali ćemo morati da rješavamo neke stvari koje su vezane za našu fiziologiju ili pak ćemo imati prolaznih problema sa zdravljem uslijed jako slabog imuniteta koji će direktno da zavisi od mentalnog pa i duhovnog stava nas samih. Ovo će biti sretno vrijeme na primjer za kupovinu kućnih ljubimaca, sređivanje svakodnevnih životnih obaveza i poslova, to jest osoba će dobiti priliku da poradi na svojoj disciplini i lošim osobinama i manama, kako bi na taj način pročistila sebe. Ovo je isto tako i period okrenut u uređenju životnog i poslovnog prostora kao i proširenje trenutnog posla. Ukoliko je osoba nezadovoljna postojećim poslom, idealno je vrijeme da potraži drugi ili da radi neki honorarni posao. Transit Jupitera iz sjevernog čvora kroz šesto polje kod nekih donosi stvaranje neke vrste nekonvencionalne zajednice ili pak odluku osobe da se isali iz doma i živi kao podstanar neko vrijeme. Jupiter i sjeverni čvor kroz sedmo polje, podznak Škorpija. Ma koliko ga mnogi posmatrali kao benefika, odnosno dobru planetu, Jupiter vrlo često ovdje donosi mnogo nevolje i problema u emotivnim odnosima, posebno bračnim parovima, iz prostog razloga što uvijek jedno od njih ima potrebu za dodatnom ljubavlju ili novim iskustvima na koje vuče upravo sjeverni čvor. To jest ovaj tranzit Jupitera i sjevernog čvora će uvećati potrebu za emotivnim, to jest tjelesnom kontaktu. Ako on izostaje, vrlo je moguće da će jedno od njih da namjerno ili nenamjerno ulete u neki ljubavni odnos kako bi ponovno osjetili žar strasti i zaljubljenosti. Ovo je vrijeme kada čovjek nije zadovoljan svojim partnerom ili seksualnim životom jer su želje i potrebe prenaglašene te utjehu i spas traži u dodatnim vankućnim zadovoljstvima. U najboljem slučaju mnogi sada započinju zajednički život ili stupaju u brak. Isto tako ovaj tranzit donosi nova poznanstva kako prijateljska tako i poslovna, a i pomaže da se lako završavaju sudski procesi i sporovi. Jupiter i sjeverni čvor kroz osmo polje, podznak vaga. Ovo je veoma povoljno za investiranje, ulaganje, uzimanje novčanog kredita, pomoć, protekciju, politički rad, istraživanje, duhovni i ezoterijski rad. Posebno ako je i u samom natalu Jupiter tu je sjeverni čvor, dobro postavljen, ili pak ovaj tranzit Jupitera i Sjevernog čvora ima dobre aspekte s natalnim planetama. Njegovim tranzitom kroz osmo polje osoba rijetko kada ima potrebu za udruživanjem sa nekim, bilo na poslovnom ili emotivnom polju, pa tako rijetko i ulazi u neku ljubavnu vezu koja ima definisanu pozitivnu budućnost, jer prije ulazi u emotivni odnos koji je više okrenut poboljšanju osjećaja sobstvenih vrijednosti ili pak stabilizaciji samog života. Tako da tu rijetko kada ima prave ljubavi, ali zato ovo je dobro vrijeme za planiranje trudnoći ili pak budućnosti vašeg djeca ili djece. Nekada se dešava da će aktivirati i zdravstvene probleme, posebno uz loše aspekte s natalnim planetama. Cjeverni čvor može da donese probleme sa ženskim bolestima i to najviše kroz poremećaj hormona. Tranzit Jupitera i sjevernog čvora kroz osmo polje treba iskoristiti kroz spiritualni i finansijski pozitivan moment sjeverni čvor kroz deveto polje, podznak Djevica. Ovo je vama sretno i povoljno naročito ako govorimo o dalekim putovanjima, inostranstvu i kontaktu s strancima, pa tako može da donese i potencijalnu relokaciju u inostranstvo ako ste u toku te priče u svom životu. Također donosi želju za istraživanjem, nadograđivanjem svog znanja i umjeća i razvoju ličnih talenata ili pak otkrivanju novih talenata, upisivanju više škola, stručnih škola ili fakulteta, ili pak rada na dobijanju magistrature i sl. Osoba s tranzitnim Jupiterom i sjevernim čvorom kroz deveto polje osjeća veliku energiju i izdržljivost baziranu na snažnom duhovnom poletu te je spremna da započne novo poglavlje u svom životu nadahnuto vjerom i optimizmom. Tako, ovo je najbolje vrijeme da se završi sa starim vrijednostima. Ostavi prošlosti za sebe i krene u nove životne avanture. Posebno ako sam tranzit i Jupitera i sjevernog čvora ima dobre aspekte s natalnim planetama, ili pak sam natal zajedno s natalnim Jupiterom i sjevernim čvorom ukazuju na ovakav slijed događaja. Ovaj tranzit kroz deveto polje čini da se čovjek osjeća zadovoljnim i korisnim, jer je ovo polje traženje istine, mudrih učenja, savjetovanja, pa tako i umanjenje donošenja pogrešnih životnih odluka. Ukoliko osoba nema cilj da, na primjer, uči ili nema kontakt sa inostranstvom ili nije spiritualna i religiozna, tranzit Jupitera i Sjevernog Čvogra tada može donijeti jednostavno samo dobro raspoloženje i entuzijazam prema životu generalno. Jupiter i sjeverni čvor kroz deseto polje, podznak lav. Iako mnogi astrolozi vjeruju da je Jupiter i sjeverni čvor tranzit kroz deseto polje izuzetno snažan i povoljan, u praksi se pokazalo da to i nije baš tako. Istina je da donosi mogućnost promjene posla, blaži napreda kao i poboljšanje poslovnih prilika i to samo ako sam Natal podržava tu priču. Iako ovaj transitni Jupiter i sjeverni čvor ima baš dobre aspekte s Natalnim planetama, ali je to sve u jednoj blažoj mjeri, ništa grandiozno, kao što je simbolika samog Jupitera da donosi velike stvari i ekspanziju, jer se Jupiter prirodno ne osjeća dobro u desetom polju, jer se to polje povezuje sa znakom Jarca koji je za planetu Neto Jupiter znak njegovog pada. U ovom periodu su moguće lakše zarade rješavanjem nagomilanih poslovnih problema. Može se pojaviti bolji i lakši posao, ali ponavljam, to nije vrijeme za korijenite promjene, niti da započinjete važne životne stvari koje su povezane s promjenama radnog mjesta i daljnjeg toka same karijere. Veliki uspjeh mogu da dožive u suštini samo pisci, predavači, profesori, duhovni učitelji i svi oni koji imaju potrebu da šire intelektualnu svijest i duhovnost kod drugih. Jupiter i sjeverni čvor kroz 11. polje, podznak rak. Veoma često se dešava da se događaju značajne životne promjene koje su potpuno nesvakidašnje, i izuzetno povoljne za čovjeka kada tranzit Jupitera i Sjevernog čvora prolazi kroz ovo polje. Jedanisto polje je sve ono što nas motiviše na akciju, da idemo naprijed, da ne stojimo u mjestu. Također ovo polje pokazuje iskreno zalaganje drugih ljudi oko nas u cilju da nam pomognu, pa tu su tako prijatelji istomišljenici koji nam pružaju savjete, štite, nas poklanje, nam pažnju, ali i darove. 11. polje je povezano sa pozicijom na radnom mjestu, to jest uslovi koji su nam dati da bi mogli kako treba da radimo svoj posao. Isto tako, ovo polje je povezano i sa grupnim i društvenim mrežama, pa tako u ovom periodu kada tranzit Jupitera i Sjevernog čvora prolazi kroz 11. polje, mogući su veći novčani prilivi, sreća, radost, blagostanje, lutrija i dobre prilike u svakom smislu. U ovom periodu čovjek je često često omiljen, popularan, primjećen i protežiran, kako kod ljudi iz njegove okoline, tako i od Boga. To nije neko vrijeme za spiritualni rast i razvoj, ali je svakako vrijeme u kome čovjek shvata da nije sve tako crno, da ima Boga i da je došlo njegovih pet minuta. Jupiter je sjeverni čvor kroz 11. polje, ne donose samo prijateljstvo u klasičnom smislu, već i u onom preporuke i veza smislu. Jupiter i sjeverni čvor kroz 12. polje, pod znaku blizancima. Ovaj tranzit na neki način završava jedno poglavlje ljudskog života koje je trajalo 11 godina. I osoba se na jedan fin način suočava sa svojom sjenkom strahovima i prispituje sebe do najdubljih ponora svoje duše i podsvijesti. To je vrijeme kada je čovjek blaži, bolji i mirniji, Zatvoren u sebi i okrenut ka Bogu, posebno ako Natal ukazuje na tu priču. One osobe koje su već na nekoj određenoj društvenoj poziciji, koja i spontano sklanja od javnosti, a imaju naklonost ka vjerskim učenjima i duhovnom razvoju, u ovom periodu kada tranzit Jupitera i Sjevernog čvora prolazi kroz 12. polje, postaju članovi raznih religijskih i masonskih udruženja. Postaju članovi raznih grupa koje rade u Sijenci, radeći na sveopštem dobru. Opet naglašavam pod uslovom od vaših natalnih planeta. Drugi ljudi pronalaze svog anđela čuvara, zanimaju se za Boga i šta je smisa ovog života. Odlično vrijeme za odlazak na planinu, manastir, daleka ostrva, daleke krajeve u kojima će osoba pronaći istinu ili svog duhovnog vodiča. Ljudi koji planiraju da napuste domovinu i žive negdje daleko mogu doživjeti veliki uspjeh, tranzitom Jupitera i sjevernog čvora kroz 12. polje kao i kroz 9. polje astrolog Nevenka Blažik. Ukoliko želite vaš lični, ljubavni, poslovni ili uporedni horoskop, javite se putem poruke na broj. Astrolog Nevenka Blažik. Treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.